Pozdrav svima, dobrodošli u novu bajkovitu radionicu. Nalazimo se u Ivaninoj kući bajke, u kreativnoj sobi, gdje ćemo ovoga puta izrađivati tajanstvenu sovu. Za izradu tajanstvene sove inspirirala nas je naša čarobna šuma u kojoj svakodnevno možemo čuti različite zvukove, a između ostaloga i hukanje sove. Za izradu naše tajanstvene sove potreban nam je češer i tkanina iz koje smo izrezali oči, kljun i krila sove. Najprije ćemo te dijelove zalijepiti vrućim ljepilom, a onda ćemo tkaninu lijepiti na češere. Prilikom korištenja vrućeg ljepila svakako je preporuka da vam pomognu roditelji ili neka odrasla osoba zbog izbjegavanja ozljeda. Hukanje sove i sada možete čuti u našoj čarobnoj šumi. Osim ovih dijelova od tkanine koje smo izrezivali i sada zalijepili vrućim ljepilom, potrebno je i od grančica izrezati 6 jednakih dijelova i napraviti kandže koje smo također zalijepili vrućim ljepilom i njih ćemo na kraju lijepiti na češer. Sad za početak, na češer ćemo najprije zalijepiti oči i kljun, a potom i krila. Nakon očiju i kljuna moramo sovi još zalijepiti i krila, a njih ćemo lijepiti sa strane češera. Na posljedku, nakon što smo ove dijelove od tkanine zalijepili za češer, preostaje nam još jedino kandže koje smo napravili od grančica zalijepiti za dno češera. Nakon što ste sve dijelove zalijepili, vaša je tajanstvena sova gotova. Uz hukanje naše sove iz čarobne šume, lijepo vas pozdravljamo do sljedeće bajkovite radionice.